Sve o ženama. Hit komedija Mire Gavrana u Lisinskom. Neodoljive i nepodnošljive, grube i nježne, nepredvidljive i predvidljive. Raskošna paleta ženskih likova. Glumačke transformacije za pamćenje. Nakon 50 premijera diljem svijeta, od New Yorka i Buenos Airesa do Moskve i Pariza, te više od 700.000 gledatelja, komedija Sve o ženama ponovno igra u Hrvatskoj. Provjerite što je to toliko neodoljivo u predstavi o suvremenim ženama, u kojoj se humor i emocije na neobičan način isprepleću, vodeći vas prema istinskoj kazališnoj čaroliji. Pred vama su sjajne glumice u dinamičnoj i dirljivoj priči koja nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Ne propustite Sve o ženama, Teatra Gavran u Lisinskom.